Moji dragi gledatelji, specijalno nakon 50. godine života vi ste u velikoj opasnosti od bolesti leđa. Sve statistike pokazuju da skoro 60% žena nakon 50. godine ima bolesna leđa. I danas ću vam preporučiti koji su najvažniji vitamini koji štite vašu strukturu kralježnice, koji su bitni za one živce, leđnu moždinu, sve što vi oštećujete tijekom silnih godina. Govorit ću vam što statistike pokazuju, koje najveće greške u životu radite pa imate toliko teških problema sa leđima i koji su glavni uzroci bolesnih leđa kod žene nakon 50. godine života. Žensko tijelo prolazi kroz velike promjene nakon menopauze, a nestanak hormona estrogena donosi niz posljedica koje se ne očituju samo u raspoloženju i koži, već duboko zahvaćaju koštani sustav. Estrogen je zaštitnik kostiju i hrskavice. On čuva gustoću kostiju, elastičnog vezinog tkiva i ravnotežu kalcija u tijelu. Kad ga ponestane, kosti i zglobove gube svoju čvrstoću, a kralježnica postaje osjetljivija na degenerativne promjene. Upravo zato žene nakon 50. godine češće oboljevaju od osteoporoze, hernije diska, artroze malih zglobova kralježnice i kroničnih bolova u donjem dijelu leđa. A današnji ubrzani način života, sjedilački način života, manja kretanja, dodatno pogoršava ovaj problem. I zašto ste vi u toliko velikoj opasnosti, moje drage gledateljice, to je u potpunosti jasno. Prije svega imate prije 50. godine već desetljeća lošeg načina života što vi u potpunosti ne shvaćate. One blage, jednostavne, lagane promjene na leđima se brzo rješavaju sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima, međutim mi to u potpunosti zanemarujemo. Ono što želimo reći, uz hormonalne promjene nekoliko ključnih uzroka zbog kojih žene oboljevaju od bolesti kralježnice su prije svega gubitak koštane mase i razvoj osteoporoze. Što kralješke čini krhkima i sklonima lomovima, drugo je preopterećenje mišića i zglobova zbog sjedilačkog rada, nepravilnog držanja i manjka fizičke aktivnosti. A treći važan uzrok je pretilost, višak kilograma koji dodatno pritišće kralježnicu i ubrzava njezino propadanje. A četvrti je stres kroz koji prolazi svaka osoba. Imate kroničnu napetost mišića koja stvara bolove i ukočenost. I najčešće su bolesti leđa danas od osteoporoze, hernije diska, lumbalnog sindroma, skolioze, degenerativne promjene i stenoze spinalnog kanala. I što je katastrofa za reći. Još jednom napominjem, od 2000. do 2025. porastao je broj osoba koji imaju bolesna leđa, specijalno žena, 300%. Još jednom govorim, 300% više osoba imaju teške kronične bolesti leđa danas 2025. godine nego što je bilo 2000. godine. A svemu tome kumuje nekoliko ključnih razloga, jer vi imate indoktrinaciju i razmišljate da se sve bolesti leđa ili zapravo bilo koja druga bolest liječi super brzo i jednostavno gutajući kemijske sintetske lijekove, dobivajući injekcije. I kada na osnovu svega toga smatrate da ova svakodnevna prehrana je u potpunosti u redu i da ona zapravo nikako loše ne utječe na vaš način života, imate lošu prehranu, imate loše liječenje mjesecima, najčešće godinama i onda dođete u teške kronične faze. Ajde molim vas, svi vi koji ste hrabri i koji imate bolesti leđa koje su uznapredovale fazi, ajde molim vas dole ispod video zapisa podijelite vaše iskustvo. Što ste radili kada ste imali bolesna leđa, kada ste imali malo ozbiljnije probleme, kada ste otišli kod vaših liječnika, kako su oni vas liječili. Ajde molim vas pišite, molim vas dole ispod video zapisa ono što ja svaki dan slušam u svojoj praksi. I gdje ste danas možda nakon godina bolesnih leđa, koliko kemijskih lijekova pijete svaki dan i gdje ste sada u odnosu na prvi dan posjeta doktoru i danas koji je ne znam koja godina kasnije. Ono što možemo reći, kemijski lijekovi da li su zaista olakšanje ili opasnost? Kod boli u leđima ili kada leđa bolesna postanu svoj svakodnevni soputnik, mnoge žene posežu za najbržim rješenjem. To su kemijski lijekovi. Tableta protiv bolova ili injekcije čine se kao spas u trenutku, kad više ne možemo obuti cipele, sagnuti se ili mirno prespavati noć. Ta mala bijela tableta doista može smanjiti bol, ugasiti upalu i dati osjećaj da smo se vratili u normalan život. Ali važno je znati da kemijski lijekovi ne liječe samo bolest. Oni gase alarm koji tijelo pali.
kako bi nas upozorilo da nešto nije u redu. Ako stalno stišamo taj alarm, a ne tražimo uzrok problema, riskiramo da bolest napreduje tiho i neprimjetno. I ovo vam je moja svakodnevica, mojih 20, skoro 6 godinu rada s pacijentima. Svi ćete me zvati kada je najzadnja faza bolesti i oboljenja, kada ste prošli 10 do 20 specijalista vaših u bolnicama i kada ste nikada u životu niste liječili uzrok bolesti, on se samo rapidno pogoršavao, nego ste vjerovali da kemijski sintetski lijekovi i injekcije će vama riješiti sav problem. I ne samo to, moji dragi gledatelji, onda ste počeli vjerovati svakome drugome. Neko ko vas nateže, neko ko vas lomi, neko ko vas centrira, vjerujete travarima. To je nevjerojatna informacija u mojoj praksi. I kada prođete 10 liječnika koji su stručnjaci za medicinu, ortopediju i slično, i oni ne znaju ništa drugo osim kemijskih lijekova, injekcija, operacija raditi, onda vjerujete svim ostalima drugima. Evo neki dan mi jedna gospođa rekla, moji dragi gledatelji, evo moja svakodnevna praksa. Zove me u moju ordinaciju gospođa i kaže da njezin suprug ima dugog niza bolesna leđa, artrotske promjene, ali u međuvremenu ima i drugih problema, visoki krvni tlak, dijabetes i druge teške bolesti. I onda ja pitam pacijenticu, da li ste ikada pili kemijske lijekove, vaš suprug kaže naravno da je, već 5-7 godina pije masovno kemijske sintetske lijekove. Jeste ikad bili kod liječnika, prošla sam more liječnika, evo zadnje gdje je bila je kod travara. Čujte ovo, moji dragi gledatelji, bila je kod travara i ovo je riječ gospođe. Dala sam 7.000 eura travaru koji je rekao da će sa travama izliječiti njegovog supruga. Što naravno ništa nije bilo od toga, ali supruga je investirala 7.000 eura u travara i onda zovete mene, gdje ja radim 26 godina s pacijentima i kažete mi, Mario, recite mi odmah i sad kako ću ja izliječiti sve ove bolesti, ali preko telefona i u roku jedne rečenice. Ja vam se kunem, moji dragi gledatelji, to je moja svakodnevna praksa. I svi uredno kažete, vi ste zadnji od najzadnjega, ali želimo da bude rješenje brza, odmah i da se moraju platiti što je manje moguće, jer ja sam sad dala 7.000 eura travaru i ja više jednostavno nemam financijske mogućnosti drugačije se liječiti. I to je moj svakodnevni život. Svi zdrav način života i prirodne lijekove ostavite za krajnju nuždu, jer ne znate, nećete i ne želite. Ajmo govoriti koje prirodne lijekove prijete. Biće kemijske lijekove prijete. To će biti nesteroidni protuupalni lijekovi poput ibuprofena, diklofenaka ili naproksena. Najčešće se prepisuju kod bolova u leđima. Oni smanjuju bol i upalu, ali dugoročno ostavljaju posljedice jer oštećuju želučanu sluznicu, povećavaju rizik od čireva i krvarenja. Mogu uzrokovati povišeni krvni tlak, a kod dugotrajne upotrebe oštećuju bubrege. Kod starijih žena koji ionako češće pate od probavnih smetnji i slabijih bubrega rizici su veći. Druga skupina lijekova su mišićni relaksanti. Oni opuštaju napete mišiće, ali izazivaju pospanost, vrtoglavicu i ovisnost ako se uzimaju predugo. Kortikosteroidne injekcije često se nude kao čarobno rješenje kada bol postane nepodnošljiva. No i one donose samo privremeno olakšanje, dok istovremeno ubrzavaju se rast granja hrskavice, slabi imunitet i povećavaju rizik od infekcija. Lijekovi sami po sebi nisu neprijatelji, oni mogu biti dragocjena pomoć u akutnim trenucima. Ajde shvatite ovo, moji dragi gledatelji, za 1000 puta ću reći u mojoj praksi. Ja vam nikada nisam rekao da nikada u životu ne uzimate kemijske sintetske lijekove. Ono što vam govorim, kemijske sintetske lijekove smijete uzimati u kratkom vremenskom periodu, maksimalno nekoliko dana, maksimalno nekoliko tjedana. Ovo vam govorim za sve vas koji imate kronične probleme sa leđima, koji traju dulje od 3 mjeseca. Vi nikada ne bi smjeli se oslanjati na pijenje svakodnevnih lijekova, gutanje injekcija. Nikada u životu nećete biti zdravi. Ono što će biti sigurno, svaki mjesec, svaki godin ćete biti sve gore i gore. I treba će nam više lijekova, više injekcije, na kraju šta radimo? Svi na operacije. A i vi uistinu želite operacije. Ako uistinu želite operacije, samo i dalje shvaćajte. Još jednom napominjem, kemijski, sintetski lijekovi, injekcije nisu vaši neprijatelji u akutnim fazama koji traju par dana, par tjedana, bolesti. Ali svi ostali koji imate dulje od 3 mjeseca probleme, razmislite da počnete nešto drugo raditi u vašem životu. I to ne mislim da idete na tezanje, lomljenje, centriranje ili kod nekakvih travara, nego potražite stručnu medicinsku pomoć, netkoga ko će vama znati reći što je zdrav način života i prirodni lijekovi. Jer ja to radim 25 godina, meni je bilo najlakše da vama dođem u ordinaciju i zabijem injekciju u svoju praksu i da ste vi super zdravi. Nažalost niste. Međutim, takva je situacija kakva je. Ajmo govoriti o najvažnijim vitaminima. Kada govorimo o prirodnoj podršci zdravlju kralježnice, 2 vitamina se posebno ističu, B12 i vitamin D.
Vitamin B12 ključan je za zdravlje živčanog sustava i stvaranje crvenih krvnih stanica, a njegov manjak može uzrokovati slabost, umor, trnce u rukama i nogama, te pogoršati bolove u krajžnici, jer živci gube svoju zaštitnu ovojnicu i mijelin. Najbolji oblik suplementacije je metilkobalamin u kapsulama i subligvalnim tabletama, jer se najbolje apsorbira. Preporučena dnevna doza za odrasle je 1000 mikrograma dnevno, posebno za žene od 50 godina i starije. A vitamin D je odgovoran za apsorpciju kalcija i održavanje čvrstoće kostiju. Bez njega kosti postaju porozne i lako lomljive. Što je posebno opasno kod žena u menopauzi, a najbolji oblik suplementacije je vitamin D3, kolokalciferol. A preporučena dnevna doza može biti od 3000 do 10.000 internacionalnih jedinica dnevno, što je jako bitno za reći. Vitamin B12, da to jednostavnije shvatite. Vi kada imate bolesna leđa, u najvećem broju slučajeva imat ćete bolesni živac, upalu živca, hernijaciju živska, pritisak na taj živac. I onda kad vam nude injekcije, tablete, operacije, ili će vam neko rastegnuti leđa i vi ćete biti turbo zdravi i više nikad nećete imati bolesna leđa, oni vam govore da ćete vi izvući upalu u sekundi. Vitamin B12 vam je ključan za živce i smanjivanje prirodno upale živca. To je uzrok koji želite liječiti, a vitamin D zajedno sa ostalim nutrijentima igra ključnu ulogu u zaustavljanju artrotskih promjena. Jer veliki broj vas žena nakon 50. godine imat ćete artrotske promjene, uništavanje hrskavice, zglobova i koštane strukture. Još jednom, vitamin B12 je ključan za živce, za leđnu moždinu, vitamin D vam je ključan za kosti i koštane strukture. Imam još jedna informacija za kraj. Ja vam 7 godina radim ove video zapise za vas i ostao sam zadnja osoba u svijetu koja ovo radi. Ja vam to dobro pratim, jer pratim sve doktore, medicinske stručnjake diljem svijeta i gdje su oni danas. Ajde vam jedna informacija za skoro kraj emisije. Ajde pokušajte na YouTube kanalu pronaći moje video zapise o bolesnim leđima. Ja vam govorim da sam ja u zadnjih skoro 6 do 7 godina stavio barem 300 video zapisa o prepoznavanju bolesti leđa, o prehrani, nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ajde pokušajte naći negdje na YouTube kanalu ili direktno na društvenim mrežama i jedan moj video zapis o bolesnim leđima. Ne možete nigdje pronaći niti jedan moj video zapis. Što mislite zašto je to tako, moji dragi gledatelji? Nema nijednog mog video zapisa. I još jedna informacija za kraj. Imam pročitati nešto što je meni jako divno. Uvijek se mogu poblizati biblijska čitanja sa svojim svakodnevnim životom, jer bez duhovne sfere ni ovaj zdrav način života i prirodni lijekovi neće tako dobro djelovati, jer uvijek želimo povezivati duhovni dio zajedno sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima. Zato vam danas čitam, moji dragi gledatelji, dio biblijskog čitanja Matej 5.27. Govorimo o preljubu. Isus kaže, čuli ste da je rečeno starima, ne čini preljuba. A ja vam kažem da je svaki koji s požudom pogleda ženu, već u svom srcu s njom učinio preljub. Ako te tvoje desno oko navodi na grijeh, iščupaj ga i baci od sebe, jer je bolje da ti propadne jedan od udova, nego da ti cijelo tijelo bude bačeno u pakao. Ako te tvoja desna ruka vodi na grijeh, odsjeci je i baci od sebe, jer je bolje da ti propadne jedan od udova nego da ti cijelo tijelo ode u pakao. Također je rečeno, tko otpusti svoju ženu, neka joj otpusti i list. A ja vam kažem, svaki onaj koji otpusti svoju ženu, osim zbog bludništva, navodi je na preljub. I koji se oženi s takvom otpuštenicom čini preljuba. Bolest je svojevrsna kušnja vjernosti. Kada naša kralježnica boli iz dana u dan, kada umor iscrpljuje i kada nam se čini da nema izlaza, tada smo u naposti posegnuti za lakim, brzim i površnim rješenjima. Tableta koja privremeno utiša bol može postati naš preljub, jer umjesto da njegujemo svoje tijelo i tražimo pravi uzrok, mi ga varamo kratkotrajnim rješenjima. No Isus nas poziva na čistoću srca i iskrenost. To znači biti vjeran svome tijelu. Vjernost tijelu ne znači odricanje od lijekova koji su potrebni, nego znači da ih ne pretvaramo u jedini put. Vjernost tijelu znači hraniti ga zdravom hranom, jačati ga pokretom, njegovati ga vitaminima i mineralima koje mu je stvoritelj dao i podizati ga molitvom i zahvalnošću. Ne čini preljuba također postaje poziv da ne varamo sami sebe, da ne tražimo privremene zakrpe, nego da gradimo trajne temelje zdravlja. Jer tijelo je hram Duha Svetoga i kad mu pristupimo s ljubavlju i poštovanjem, tada ulazimo u savez života. Kao što žena ostaje vjerna svome suprugu u dobru i zlu, tako i mi trebamo ostati vjerni svojemu tijelu. I svoje tijelo, tako i Bog nas navodi, uvijek
Šta mislite, moji dragi gledatelji? Jer je Bog ikad razmišljao, i dragi Isus i Duh Sveti, da u našem životu i za naše zdravlje najbitnije da uzimamo super lošu prehranu i kemijske lijekove. Pa ti kemijske lijekove do prije 150-60 godina nisu ni postojali. Što mislite, s čim smo se mi liječili prije 100, 200, 500, 1000 godina? I nitko u onoj doba nisu imali bolesna leđa. Vi da imate nekakvog medicinara, nekakvog liječnika koji je radio prije recimo 30-40 godina, on je mogao proći cijelu svoju karijeru životnu i da nikad, ili zapravo super je malo vidio osoba koja ima bolesna leđa. Danas svi katastrofalno bole od bolesnih leđa. A vi žene, ono što još nisam rekao u današnjoj emisiji, broj jedan uzrok invalidnosti kod žena nakon 50. godine su biti bolesna leđa. I ako je to sve tako fenomenalno, i ako imamo genijalno, fenomenalnu medicinsku praksu, imamo genijalne fakultete koji nas uče o ovome liječenju, jer ne bi bilo logično da vi odete kod vašeg doktora i liječnika jednom ili dva puta, ne znam, možda u životu i da dobijete tabletu injekciju, više nikada u životu nemate bolesna leđa. A ne mi da danas dođemo do situacije da preko 300% osoba, i vjerujte, dakle svake godine će biti sve gore i gore. Mi ćemo možda za 5 godina imati 70-80% žena starijih od 50 godina koji će imati teška kronična bolesna leđa. Molim vas, otvorite oči, slušajte, jer nije sve tako crno i bijelo. A još jednu informaciju za kraj. Ajde, molim vas, moji dragi gledatelji, dođite u moju ordinaciju i zapravo prije svega ću vam reći broj telefona. Hajde nazovite Mario Lab centar na brojeve telefona +385 98 91 79 200. I pokušajte za Boga miloga jednog dana doći u moju praksu dok god ja već radim sa pacijentima ili dogovorite moje privatne telefonske konzultacije. Rekao sam, to radimo sa cijelim svijetom već 25-6 godina. I dajte si šansu u životu da vas ja naučim kako prehrana i prirodni lijekovi liječe vaše bolesti i oboljenja. Kad dođete u moju praksu dobit ćete medicinske metode, dobit ćete vrhunsku fizikalnu terapiju i rehabilitaciju. Ili kad ne dođete u moju praksu, svejedno možete napraviti fenomenalne informacije, dobijete moj program prirodnog liječenja. Kako ja liječim moje pacijente i kako sam naučio u zadnjih 25 godina što vama treba za bolesna leđa. Ne da sami nagađate i da sami napamet kupujete prirodne lijekove koji vam nude, čak ću zanemariti ovo dio kemijskih lijekova, liječnika i slično. Svi kupujete te lažne dodatke prehrani, kreme, masti. Opet vam govorim, ništa od toga vam neće pomoći. Kako možete vjerovati, moji dragi gledatelji, da ćete, namazati se jednom kremom na leđa i da će vaš sva bolesti nestati? Bolesna leđa namažete samo kremom koja je sada na popustu od 50% i samo za kremu date, 30-50 eura i vi ćete se namazati i vi ćete nećete imati bolesna leđa. Koliko novaca ste u životu dali na takve preparate? Ajde, molim vas, komentirajte dolje ispod video zapisa. Koliko ste u životu potrošili novaca samo koristeći razne preparate koje vam nude putem interneta? I super ste zdravi, jel tako, moji dragi gledatelji? I onda opet mene zovete kada je najzadnji od najzadnjeg. Ajde, molim vas, počnite vjerovati da je zdrav način života i prirodni lijekovi, vjera u Boga i duhovna aspekt, da je jedina šansa da budete zdravi. Svi koji to uistinu ne vjerujete tako kako je, ko vjerujete, nazovite me, nemojte čekati da idete na operaciju. Ajmo to pokušati rješavati puno prije. Moj dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio vašu obitelj, mi se vidimo drugi puta. Lijepi pozdrav.